Požar koji je sinoć buknuo u blizini izvora rijeke Žrnovnici rano jutro stavljen je pod kontrolu. I ovu noć uspješno su obranjene kuće. Iza vatrogasaca je 8 dana borbe s vatrom, a izgorjelo je gotovo 1000 hektara. Rade Županović. Pred sami sumrak jučer u Žrnovnici je opet vatrena buktinja. Tek što je proglašena lokalizacija požara koji je više dana gorio u Žrnovnici, izbio je novi, i to u blizini raketne baze. Iako su kanaderi došli u rekordnom roku, vatru su gasili svega sat vremena. Nad Žrnovnicu se spustila još jedna teška noć. Obrana kuća u nizu neprespavanih noći pala je na leđa zemaljskih snaga. I u tome su pod ko zna koji put uspjeli. Digli smo odmah sve raspoložive zračne snage jer svjesni smo da nisu imali možda sat vremena rada. HEP isto brzom reakcijom, isključenje struje jer ovdje prolaze ova dva dalekovoda, tako da njih je trebalo isključiti prije rada i zračnih snaga i zemaljskih snaga, ali sve je odrađeno brzo i zato situacija sad je ovakva. Tijekom noći, ako je riječ o nepristupačnom brdskom terenu, vatrogasci su požar okružili i do jutra ga stavili pod nadzor. Izgorjelo je gotovo 100 hektara površine, ali ono najvažnije je obranjeno. Kuće i brojni poljoprivredni nasadi ostali su netaknuti. Sinoć smo, čim su kanaderi otišli, krenili smo, regrupirali smo snage na istočni i zapadni dio i ušli smo sa cijevnim prugama. Radilo se jutros do 6 sati je smjena radila. Kad smo izvršili smjene, svježe snage su ušle opet u teren, evo još su uvijek na terenu i nastavljamo s radom do daljnjega. Trauma koju posljednjih 8 dana proživljavaju mještani podmosorskih naselja budi nimalo ugodna sjećanja na veliki požar iz 2017. godine. Apokaliptične slike njima su i danas svježe. Šta ću vam govoriti, ja nisam ima, kad je prvi požar počeo, nisam uopće otvorila prozore, jer ja i muž ne možemo to disati. I upalila sam klimu, ja ne znam odakle ću platiti struju. Ja uopće nisam znala da postoji požar. Zove me brat dolje Sirobu, on živi u Sirobu i kaže di gori. Ma di gori? Ja izašla vanka, ja gledam tamo put izvora gori. U ime Isusa, ovo šta je sad. Nemoćan i moli Boga da vitar okrene u drugu stranu, jer ako krene kao što je bilo 17. bilo bi previše tužno. Oni snage i dalje imaju, čini se, oni ne posustaju. Oni su mlađakni, poljetni. Za razliku od nas koji se samo bojimo. Teška noć je iza njih, ali napor koji su uložili tijekom još jedne neprospavane noći na kraju se ipak isplatio. Dok dio snaga odmara, dio sanira rubove. A vrijeme je i od ručka, a tu su i neumorni volonteri Crvenog križa. Kontaktu sa vatrogascima su se odazvali za donit doručak i ručak. Za večeru ćemo još vidjeti, ali najvjerojatnije će i večera ići. Sad je pitanje koliko će vatrogasaca ostati na požarištu. Ostaće ih 30 na dežurstvu, potvrdili su nam u vatrogasnoj zajednici. Upravo zbog nepredvidivih vremenskih uvjeta koji mrse račune onima koji se posljednjih dana kod Žrnovnice neumorno bore sa vatrom.